političko i povijesno nasljeđe u onim trenucima borbe za Bosnu i Hercegovinu, očuvanja Bosne i Hercegovine, i mislim da se to političko i povijesno nasljeđe cijeni. To govori činjenica da neki broj od nekih 200.000 glasača se otprilike zadržava, kao što je i ovaj put bilo i prošli, manje više, ili druge stranke dobijaju manje više pa se odredi taj redoslijed, ali SDA je brend očigledno koji ima svoje vjerne birače. Osim toga, ono što je za vaše pitanje možda najdirektnije i najvažnije, prema istraživanja koja smo mi tri puta vršili prije izbora, oni birači, dakle mladi ljudi koji prvi put izlaze na izbore, u najvećoj mjeri su se opredjeljivali za SDA. Dakle, SDA ima budućnosti.